Tijekom ovogodišnjeg Super Bowla, Coinbase i razne druge mjenjačnice kriptovaluta poput FTX-a, Binance-a, Crypto.com-a došle su na naslovnice početkom 2022. sa vrlo skupim plaćenim reklamama. Isto tako neke kriptovalute i kriptomjenjačnice su jako povezane sa svjetskim prvenstvom u nogometu koji će se održati u Katru ove godine. Inače, svjetsko prvenstvo započinje 20.11. te će prvu utakmicu otvoriti reprezentacije Katre i Ekvadora. U ovome videu navesti ću 3 kriptovalute za koje ja vjerujem da će biti puno više eksponirane i izložene tijekom ovog prvenstva i objasniti ću zašto bi se to moglo odraziti na njihovu sadašnju cijenu. Prvi na listi je Chiliz. Chiliz je tvrtka koja stoji iza Socios platforme i Chiliz tokena. Imaju partnere iz vodećih sportskih timova iz cijelog svijeta. Imaju osoblje u svakom kutku svijeta i urede u Španjolskoj, Malti, Francuskoj, Turskoj, Brazilu i Južnoj Koreji. Među njihovim prvim partnerima našli su se Paris Saint-Germain, Atletico Madrid, Galatasaray, Roma, Barcelona, ali nakon njih uslijedilo ih je još mnogo više. Klubovi Inter, Milan i Valencia trenutno promoviraju svoje navijačke tokene VCF i Inter s prednje strane svojih dresova. Ono što je jako zanimljivo, tijekom protekle godine su reprezentativci Argentine i Portugala izbacili svoje navijačke tokene, a znamo da će obe reprezentacije nastupiti na ovom svjetskom prvenstvu. Ako postignu dobre rezultate, moglo bi i to imati utjecaj na njihovu cijenu. Također i divovi Formule 1, NBA-a, UFC-a te vodeći esport timovi prihvaćaju Chiliz i njihovu Socios platformu. Jednostavno, od kad su započeli s radom nisu stali, već samo se šire i imaju sve više i više sportskih partnera. Važno je reći da je Chiliz valuta koja obožavateljima omogućuje kupnju brandiranih NFT-ova i da je to jedina valuta koja je prihvaćena na njihovom Socios NFT tržištu. Što se tiče tehničke analize, Chiliz je zaglavljen unutar velikog raspona u obliku obrnutog uzorka glave i ramena, odnosno obrnuti head and shoulders. Da bi bulovi preuzeli vodstvo iz dugoročne perspektive, potrebno je da se tjedna svjeća zatvori iznad sive zone na oko $0.3, koja je također i zona podrške i otpora. U slučaju da cijena krene padati, zelene linije na $0.15 i $0.10 su zone podrške ispod kojih ne vjerujem da će cijena pasti. Drugi na listi je Algorand. Algorand je relativno nova mreža s matičnom kriptovalutom Algo u kojoj se sudionici mreže mogu pridružiti gospodarstvu i stvoriti tokene i pametne ugovore koji predstavljaju novu i postojeću imovinu. Zahvaljujući naprednim značajkama, novoj tehnologiji i velikim brzinama transakcija, Algorand postaje jedna od najpopularnijih kriptovaluta na tržištu. Ono što je bitno je to da se FIFA udružila s Algorandom kako bi dogovorila ugovor o sponzorstvu i tehničkom partnerstvu. Ugovor znači da će Algorand postati službena blockchain platforma FIFA i pružiti službeno rješenje novčanika potržano blockchainom. Prema ugovoru o sponzorstvu, Algorand će biti regionalni sponzor FIFA svjetskog prvenstva nogometa u Katru, u Sjevernoj Americi i Europi, te službeni sponzor FIFA ženskog svjetskog kupa u Australiji i Novom Zelandu 2023. Blockchain omogućuje trajno snimanje i distribuciju podataka koji se ne mogu uređivati na digitalnim mrežama, a istovremeno olakšavaju inovacije i osiguravaju sigurnu neometanu razmjenu vrijednosti imovine kao što su nezamjenjivi tokeni ili NFT-ovi putem novčanika sa onemogućenim blockchainom koji drže digitalnu imovinu. Kao dio sporazuma, Algorand će također pomoći FIFA u daljnjem razvoju strategije digitalne imovine, dok će FIFA osigurati sponzorsku imovinu uključujući oglašavanje, medijsku izloženost i promotivne mogućnosti. Povodom objave, predsjednik FIFA Gianni Infantino rekao je: "Oduševljeni smo što možemo najaviti ovo partnerstvo s Algorandom, suradnja je jasan pokazatelj FIFA-ine predanosti stalnom traženju inovativnih kanala za održivi rast prihoda, za daljnja ponovna ulaganja u nogomet, osiguravajući transparentnost za naše dionike i nogometne navijače širom svijeta, što je ključni element naše vizije da nogomet učinimo uistinu globalnim. Radujem se dugom i plodnom partnerstvu s Algorandom." Što se tiče kratke tehničke analize, Algo je neko vrijeme zapeo unutar horizontalnog raspona, dakle da bi bulovi preuzeli vodstvo iz dugoročne perspektive, potrebno je da se dnevna svjeća zatvori iznad gornje granice raspona, koje ovdje označava siva zona, na oko $0.425. U slučaju da cijena krene padati, ove plave linije na $0.20 i $0.30 su support zone ili zone podrške, ispod kojih ne vjerujem da će cijena pasti.
I treći na listi je Crypto.com i njegov token CRO ili Kronos. Crypto.com je osnovan 2016. godine te danas obslužuje više od 10 milijuna klijenata i ima više od 4000 zaposlenika u svojim uredima u Americi, Europi i Aziji. Tvrtka koja je izgrađena na temeljima sigurnosti, privatnosti i usklađenosti osmišljena je kako bi ubrzala globalno osvajanje kriptovaluta putem svoje ponude usluga. Iskreno, nisam se registrirao još na njihovu stranicu, iako planiram u bliskoj budućnosti. Međutim, već neko vrijeme kupujem njihove CRO tokene. CRO tokeni se nažalost ne mogu kupiti preko Binance-a, ali se zato mogu kupiti preko FTX-a i Bybita. Nedavno je FIFA objavila da će Crypto.com biti službeni sponzor FIFA-inog svjetskog prvenstva u nogometu u Kataru. Crypto.com će aktivirati svoje službeno sponzorstvo FIFA svjetskog prvenstva na mnoge načine, uključujući pružanje mogućnosti novim i postojećim korisnicima da prisustvuju utakmicama tijekom turnira ili osvoje ekskluzivnu robu iz njihove prodaje. Crypto.com je već pokazao predanost pružanju podrške vrhunskim timovima i ligama, velikim događajima i kultnim mjestima diljem svijeta, a ne postoji veća platforma ili s većim dostigom i kulturnim utjecajem od FIFA-ine globalne nogometne platforme, rekao je Kai Madati, FIFA-in glavni komercijalni direktor. Također je rekao da su oduševljeni što nam se globalni brand poput Crypto.com-a pridružio kao sponzoru uzbudljivog i revolucionarnog FIFA svjetskog kupa u Kataru, što u konačnici pomaže razvoju naše prekrasne lige na globalnoj razini. Što se tiče tehničke analize, CRO ponovo testira zonu dugoročne podrške koja je označena zelenom linijom na $0.1. Da bi bulovi preuzeli vodstvo iz dugoročne perspektive, potrebno je da se tjedna svijeća zatvori iznad sive zone koja se trenutno nalazi na oko $0.17. U slučaju da cijena krene padati, zelene linije na $0.10 i $0.05 su support zone ili zone podrške ispod kojih ne vjerujem da će cijena pasti. Evo, to je bilo sve za ovaj video. Da napomenem još jednom, i Algorand i Chiliz možete kupiti preko Binance-a, dok Kronos možete kupiti preko FTX-a ili Bybita. Ako vi imate još neku ideju koju kriptovalutu će biti zanimljivo pratiti tijekom svjetskog prvenstva, slobodno napišite u komentaru ispod. Ovo je samo moje mišljenje i baš me zanima kako će se cijena spomenutih kriptovaluta kretati u 11. i u 12. mjesecu. Hvala vam što ste gledali ovaj video, sretno sa ulaganjem i vidimo se u idućem. Lijep pozdrav!